Vrsni natjecatelj, užarena atmosfera, super lovci i Mladen Vukoreba. Kauč, kokice, idealan recept za nedjelju navečer, samo uz Super Potjera. Super Potjera, večeras u 20.15 na Prvom. Prodoran oštar. Zgodan dečko. Najbolja špica Dinama i nek ostane još dugo. Bruno Petković! Kad se Neymar sjeti Brune, oči su mu suza pune. Najviše cijenim svoju glavu. Kako se Bruno snalazi u glumi, a kako u pelenama i još puno više. Saznajte u nastavku serijala. Je se posjećuo s Markinjosom. Knjaz kod vatre. Si kad razmišlja o šprintu? Ja, da širi se raskrli. Nova sezona dokumentarne serije Knjaz kod vatre. U ponedjeljak u 20.15 na Prvom. Bok, ja sam Bubica. Imam 5 godina i po zanimanju sam pas tartufar. Da nema ovih marljivih pasa, nitko ne bi uživao u mirisu i okusu tartufa. Treba biti dobar čovjek i dobar pas. Bit uporan i imat svoj cilj. Upoznajte pse tartufare i njihov važan posao. Tartufi su svugdje i ja to znam. Psi na zadatku. U ponedjeljak u 20.45 na Prvom. On svoju publiku osvaja u svim ulogama, bilo kao kazališni ili filmski glumac, ili kao omiljeni voditelj kvizova. Gost emisije u svom filmu svestrani je Tarik Filipović. U svom filmu, u utorak u 20.15 na Prvom. Svijet lukavih spletki. I tajnih dogovora. Bio je skrivena snaga dubrovačke diplomacije. Republika. U srijedu u 20.15 na Prvom. Upoznajte grad koji ostvaruje snove. Is it actually the city of dreams? From the way people flock here, definitely must be. U kojem se prilike nalaze iza svakog ugla. I would like to be a supermodel. A granice uspjeha. It's crazy city, but it makes you believe. Ne postoje. If you're basic, you're not invited. Zlatne ulice Mumbaija. U četvrtak u 21.10 na Prvom. Mi smo pivati. Šta ste vi? Pivati. A ovo je naše sveto piće. Ja bi već trebao lagano biti pod stolom. A nume! Zvuči kao san svakog alkoholičara. Ono nije vino, nije rakija. Šta je onda? Pivo. Pa jeste vi uopće prestali piti od jučer? Pa nisam ja od jučer. Premium pivo Zlatni knez. Živio Zlatni knez. Ja! Ova su pala! Mrkomir prvi. U petak u 20.15 na Prvom. You ready for the best weekend of your life? Ah, I'm so excited! Veze se kuju i prekidaju. I feel like it's now or never. You got this. You've liked her for 10 years. Skandali razotkrivaju. Tell me the truth. Are you sleeping with my ex-fiance? What? A ljubavi rasplamsavaju. You have changed me. Andrew, what are you saying? I gase. Sorry, and I broke up. Love will find a way, bro. But I'll wait here just in case it doesn't. Četiri vjenčanja i sprovod. U subotu u 17.30 na Prvom. I'm afraid I have terrible news. Svaka istraga je. We need to ask you a few questions. Potraga za odgovorima. What is it? There's somebody in the back garden. She wasn't murdered. Mi znamo kada. Gdje. It'll be easier to show you. I što. What are you going to do? I'm going to arrest him. Vi probajte otkriti. But he's the pretty one now, eh? Something's not right. Tko? Oh, tell me you've got a name. Me or her? I zašto? How did you know? Do you need some help? I don't think so. Do not do that.
Excuse me? You hated her. Krimi petak na drugom. Kada bole zglobovi i leđa, Flexo Hot grije i ublažava križobolju, išijas i artritis. Flexo Hot Gel, fleksibilan život bez boli. Limenke volimo i kad su prazne, pa ih pretvorimo u vaze. Zato su svima draža ambalaža. Hrana koja brine o vama. Podravka. Dermatološki laboratorij Aven razvili su Hyaluronactiv B3. Hyaluronactiv B3, krema za obnovu stanica. U ekskluzivnoj proljetnoj ponudi modeli Volvo XC sa zaliha već od 39.990 eura s opremom do 7.500 eura, 5 godina jamstva bez ograničenja kilometraže uz 0% kamata i isporuku odmah. Više na volvocars.hr. Nakon rasprodanog koncerta, četiri tenora će još jednom zapjevati u Lisinskom. Čeka vas još jedna vokalna šetnja glazbenim desetljećima 5. lipnja uz gosta Martina Kosovca. Pero, moram te spojiti na detektor laži. Jel to sigurno? Nego, je li istina da štetu prijavljuješ u aplikaciji? Da. Okej, je li istina da se potpuno prijavljena šteta isplati već kroz 48 sati? Da. Još nešto, jesi li opet jeo muhe? Ma nisam... To sam i mislio. Istina je, prijavi štetu kroz aplikaciju, a isplatu očekuj već kroz 48 sati od potpune prijave. Jedina veza koju trebaš je internetska. Lako, prvo 100% digitalno osiguranje u Hrvatskoj. Osigurala Croatia. Stalno ste umorni i iscrpljeni. Vratite energiju uz Floradix, željezo broj 1 u Hrvatskoj. Floradix Tonic sadrži organsko željezo i vitamin C koji povećava njegovu apsorpciju. Ne sadrži alkohol, konzervanse, bojila, umjetne arome, niti laktozu. Od sada dostupan je u formi tableta. Osjetite razliku uz Floradix. Neke su promjene na našem tijelu vidljive i izazivaju osjećaj sreće. Neke su vidljive i izazivaju zabrinutost. Neke promjene na našem tijelu nisu vidljive. Croatia Poliklinika. Mi vidimo sve vaše promjene i otklanjamo vaše strahove. Uz najbolje liječnike i vrhunsku opremu u svim većim gradovima Hrvatske. Kada brinem, znam kamo idem. Croatia Poliklinika. Ko je vidio da imaš gljivice na noktima? Nitko. Ako koristiš Fungilac Set, gljivice više nisu svakodnevna briga. Fungilac Set nanesi samo jednom tjedno i nakon njega slobodno nalakiraj nokte. Fungilac Set, samo jednom tjedno. Za lijepe nokte i dok se liječe. Prije upotrebe pažljivo pročitajte uputu o lijeku, a o rizicima i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika. Mi brinemo o vašem zdravlju. Dani zdravih zglobova. Poliklinika Drinković. Kupi svoj novi smartphone iz Samsung Galaxy S ili Z serije i na poklon dobivaš odlične uređaje. Istraži ponudu već danas u svim Sankta Domenika poslovnicama i na webshopu. Samsung i Sankta Domenika. Tvoj izbor broj 1. Hrabrost je to i privilegija. Biti ispred svih. Potvrda da znamo gdje vodi naš put. Uživaj u idućem potezu. Gavrilović. Proljetne uštede na bijeloj tehnici? Imamo! Velika ponuda hladnjaka i klima po super cijenama uz popuste do 27%. Harvey Norman. Dosta je! Dosta žutih i lomljivih noktiju. Napravi odlučan korak protiv gljivica. Uzmi Exaterbin, lak koji ubija gljivice. Lako, bez rašpanja. Exaterbin, lak potez protiv gljivica na noktima. Prije upotrebe pažljivo pročitajte uputu o lijeku, a o rizicima i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika. Koncertna dvorana Vatroslava Lisinskog i Zagrebačka filharmonija najavljuju prvo izdanje Zagrebačkog glazbenog proljeća. Glazbeni festival koji je u prvom izdanju posvećen orguljama. Donosi vam sjajne izvođače orguljske glazbe i zanimljive obrazovne programe. Od 25. do 28. travnja. Orgulje, kraljica instrumenata. Opet me boli koljeno. Znaš da je i meni bilo tako. Zato uvijek imam Diklak. Diklak gel ublažava bol i smanjuje upalu, što ubrzava oporavak. Korak je lak uz Diklak. Prije upotrebe pažljivo pročitajte uputu o lijeku, a o rizicima i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika. Oh my god. Get in the car! Ovog proljeća i najveća carstva padaju. Građanski rat u Sinestaru i ostalim kinima. Kako zamišljate ljude sa slušnim aparatima?
dosadni. Ne želimo više slušati predrasude. Sve ostalo želimo uz moć sluha iz Neurota. Neurot. Bolje čuti, bolje živjeti. Brinem da svaki i najmanji detalj ne pokvari moje najljepše trenutke s obitelji. Zato uvijek imam rješenje pri ruci za moju glavobolju ili temperaturu mojih najmilijih. Lekadol, ne dozvoli da boli. Prije upotrebe pažljivo pročitajte uputu o lijeku, o rizicima i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika. Veliki koncert Hari Matahari. Osijek, 4. svibnja u 20 sati. Sportska dvorana Zrinjevac. Recite mi, kako je to sve počelo? Evo ne znam, kad samo pomislim na svu muku koju sam prošla s njima. Na koga sve mislite? Na cijelu obitelj. Djeca svako malo pokupe virus u školi, pa se onda odmah i roditelji razbole. I zna se tko onda ispašta. Po cijele dane mi sjede na glavima, nek mi se skinu više. ProLife skida sve ce školjke već 20 godina. Broj 1 suspenzija s dobrim bakterijama. Djeca sa teškoćama u razvoju uče i komuniciraju na različite načine. Asistivna tehnologija im omogućava komunikaciju. Uz nju brže i lakše uče. I sudjeluju u svakodnevnim aktivnostima. Carnetov projekt Attend oprema odgojno-obrazovne ustanove u svrhu ostvarenja jednakih mogućnosti za svu djecu. Igraj sve ili ništa svaki dan. I pogodi sve kao ja. Ili fulej kao ja. Jer dobitno je. Pogodio ili ne, dobitno je. Igraj svaki dan, za sve ili ništa. Kad osjećate umor, iscrpljenost i pad snage, uzmite B-Kompleks, direktnu energiju iz Natural Wealtha. Ukusne granule otapaju se ustima i doprinose bržem stvaranju energije. Natural Wealth B-Kompleks Direct. Osjetite energiju. U Kauflandu te čeka mega početak tjedna. Fruti voćni sok, 2 litre, euro 19. Nadgrobni lampion, 6 komada, 3 euro 99. Kaufland. Uživajte u raspjevanom šou Zvijezde pjevaju. U Zvijezdu i Nutrifarm.